Dva srebra i broncu osvojili su učenici Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik na natjecanju Europskog udruženja škola u hoteljerstvu i turizmu, AEHTA. Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik članica je AEHTA od 2003. godine, od kada redovito sudjeluje na natjecanjima. AEHTA, udruženje turističkih i ugostiteljskih škola sa oko 400 članica iz 40 zemalja. Tako da ja mislim da je to dovoljno za pokazati veličinu tog natjecanja. Bili smo i mi domaćini 2009. godine za isto to natjecanje. Da, skoro svake godine smo polučili neki uspjeh, rijetko kada da nismo. U početcima smo se natjecali iz jedne discipline i dvije ili dvije, ali sad kako se financira natjecanje iz našeg projekta, jer smo mi regionalni centar kompetentnosti, onda smo ove godine sudjelovali u više disciplina. Pa škola je sudjelovala na natjecanju sa 6 učenika, iako je prvotno planirano 9 učenika. Odnosno 10, jeli, zbog nastalih okolnosti, zbog ulaska u Estoniju, otpalo nam je 4 učenika koji su nam trebali nastupiti u disciplinama posluživanja. Discipline kojima smo nastupili su hotelski menadžment, recepcijsko poslovanje, predstavljanje turističke destinacije, dekatlon, slastičarstvo i kulinari art, odnosno kuharske vještine. Natjecanje je po principu međunarodnih timova. Timovi su od 2 do 3 učenika i nastupaju po disciplinama do 12 timova. Trenutno za ovu AEHTA-u smo se pripremali otprilike jedno mjesec i pol, s time da su nas omele ove situacije, je li mogu ići u Estoniju, ne mogu zbog COVID-a, ali cijelo vrijeme smo mi vježbali, pripremali smo, tako da evo, uspjelo je. Jedna od osnovnih značajki AEHTA-e je ta što u svoje aktivnosti uključuje sve sudionike u obrazovnom sustavu, ravnatelje, nastavnike i učenike. Širok spektar događaja organizira se kako bi se zadovoljile potrebe svih ovih sudionika. Udruženje je osnovano 1988. na inicijativu Jean-Paul Bernarda i Martina Brudera. Dojmovi iz Tallina, koliko ste dana bili, kako ste vi sve to skupa doživjeli, da, čestitam vam na uspjehu. Hvala na čestitkama, bili smo u Tallinu 6 dana, bilo nam je jako lijepo, imali smo jako dobru ekipu i učenika i profesora. Kako je izgledalo samo natjecanje, evo recimo, znamo kad idemo na natjecanje iz matematike, dobijemo neki ispit, kako su izgledala ta vaša natjecanja? Pa mi smo svi imali po 2 ili 3 dana natjecanja, prvi dan je bio kao kratki briefing, upoznavanje i tu su nas parili sa drugim učenicima iz drugih zemalja i svi smo dobili neke parove i imali smo dan da se upoznamo i sljedeći dan je bilo natjecanje iz naših disciplina. Evo, tko je tu od vas sve osvajao medalje? Evo vidim tu neku. Ja sam se natjecala u disciplini Hospitality Management, to je uglavnom upravljanje hotela. Dobili smo program na kojem smo trebali raditi i onda bi kroz taj program trebali odlučivati stvari za vođenje hotela. Je li bila velika konkurencija, kako si se ti tu snašla? Mislim, očito dobro, ali evo, da nam iračeš par riječ. Pa bila sam u super timu, bila sam sa curom iz Austrije i muškim iz Nizozemske. Oboje su bili odlični i mi smo u timskom radu uspjeli to sve sladati. Natjecanje nije bilo toliko zahtjevno, trebali smo dosta misliti strateški što će drugi timovi napraviti, ali mislim da smo se snašli na kraju. Ti si nešto kuho, pretpostavlja? Jes, ja se natjecao u disciplini kulinari art. Mi smo imali 2 dana natjecanja, prvi dan smo se dogovarali oko menija i tima, a drugi dan smo imali kuhanje. Kuhali smo sendvič za hladno predjelo, sendvič od ribe, za toplo predjelo mulgi puder, to je njihovo tradicionalno jelo, i za glavno jelo prepelcu. Kako ti se svidjelo to njihovo jelo? Pa odlično. Mene je pripremala profesorica Marija Bazdan. Mi smo se pripremali možda oko mjesec i po 2 mjeseca prije natjecanja i dio truda je i njezina ova medalja, tako da i njome pripada više glumine. Disciplina dekatlon, koji su mi spomenuli. Kako je to disciplina? Imamo vremenske neke periode gdje moramo se pripremati za zadnjih 20 minuta da izbacimo 12 popijata nekih jelo. Znači stres? A, jes malo. Tvoja medalja? Ja sam natjecala u disciplini front office ili recepcijsko poslovanje. Bila sam uparena sa curom iz Italije i zajedno smo morali rješavati situacije na recepciji. Vidi se da si front office. U vrijeme osnutka AEHTA se sastojao od 24 škole iz 16 europskih zemalja, da bi danas broj brojao preko 400 članica iz 40 europskih zemalja. Što je bilo ovako nešto posebno zanimljivo da ste doživjeli? Kako vam izgleda cijela ta suradnja sa svima iz Europe?
Pa mislim, ovo je garant bilo jedno nezaboravno iskustvo. Stvorili smo nekakve odnose s ljudima koje inače nikad ne bi upoznali. Jednostavno, čisto je bilo zabavno i mi smo međusobno stvorili odnose koje također nikad nećemo zaboraviti. Eto. Koliko je ova COVID situacija utjecala na tu zabavu? Pa jako, mislim, mi smo se i zabavili i družili sve, ali nije isto kao što je bilo prije. I evo, bili ponovili sve ovo, ne znam koji ste razred, ali hoćete li ići i do godine na ovo natjecanje? A specifičnost AEHTA natjecanja je što ne možemo dvije godine zaredom ići u iste discipline i svi smo maturanti, ne. Tako da, nažalost, ne. Čekaj vas neka druga natjecanja ispiti. Da, nadamo se.